Kapitulacija Italije u rujnu 1943. znatno je promijenila odnose zaraćenih strana na području NDH. Ustaško-domobranske i snage njemačke vojske upućene su na područja koje su dotada bila pod nadzorom talijanskih snaga, što je oslabilo obrambenu moć na sjeverozapadu Hrvatske. Iskoristivši tu priliku, partizanske snage u međuvremenu brojčano ojačale, izveli su brojne uspješne akcije, zauzevši Varaždinske Toplice, Ludbreg i neka manja mjesta. Tada su se usmjerili na osvajanje jakog uporišta Koprivnice. Bio je to smion plan za koji su se partizani temeljito pripremili, dok glavni stožer NDH nije reagirao na izvješća zapovjedništva obrane Koprivnice, koja su jasno upućivala na opasnost. Temeljitost su partizani demonstrirali već početkom studenoga, kada su minirali i dignuli u zrak ceste, mostove i željezničke pruge, izoliravši potpuno prometno Koprivnicu. Sam napad pokrenut je noću sa 6. na 7. studenoga 1943. na obljetnicu početka Oktobarske revolucije. Udar je bio jak, pa su partizani prodrli u grad u kojem su se vodile ulične borbe. U međuvremenu neutralizirali su sve pokušaje proboja pješačkih snaga iz Varaždina, Križevaca i drugih uporišta, pa i avionskog djelovanja prema Koprivnici. Ustaške, domobranske i malobrojne snage njemačke vojske, 8. studenog, držale su još samo središte grada, te se uz velike gubitke povukle prema mađarskoj granici u selo Gola. Izvještaji obiju strana razlikuju se u nijansama, no svjedoče o žestokoj bitki, nakon čega su provedene revolucionarne mjere i egzekucije. Ovom velikom pobjedom osvojeno je važno središte sjeverozapadne Hrvatske, te su priskrbljene velike količine prehrambenih namirnica, oružja i streljiva, prijeko potrebne partizanskoj vojsci. Nizom uspješnih akcija, kojima je vrhunac bio upravo osvajanje Koprivnice, stvorena je takozvana Podravska republika, prostor koji se proteza od Varaždina do Virovitice, te od mađarske granice do Križevaca i Bjelovara. Neobično, ali i poslijeratna opća i vojna historiografija gotovo je u cijelosti zanemarila ovu važnu pobjedu naspram drugih pobjeda, poraza i političkih događaja u Narodno-oslobodilačkom pokretu Hrvatske 1943. godine.